moj život bio drugačiji. Jedan trenutak kad sam imao tek 2 godine, bio je dovoljan da mi se život u cijelosti promijeni. Ja sam Mladen Tomić. Preživio sam nalet vlaka. Hrvatski sam paraolimpijac u bacanju kugle. Na terenu se borim i igram za pobjedu, a na pruzi nikad više. Jer pruga nije mjesto za igru. Vlak je uvijek brži.